Epiktetov priručnik Prvo Neke stvari su do nas, a neke nisu do nas. Do nas su prosudba, poriv, želja, zazor, jednom riječju sve ono što je naše djelo. Nisu do nas naše tijelo, naši metak, ugled, položaj, jednom riječju sve ono što nije naše djelo stvari koje su do nas po prirodi su slobodne, nesprečive, nesputane, a one koje nisu do nas su slabe, robske, sprečive i tuđe. Zapamti stoga da ako po prirodi robovske stvari budeš smatrao slobodnima i one tuđe vlastima, bit ćeš sprečavan, jadikovaćeš, bit ćeš uznemiren, prebacivaćeš i ljudima i bogovima. Ako pak samo ono što je tvoje budeš smatrao svojim, a ono tuđe budeš smatrao kao što i jest tuđim, nitko te nikada neće prisiljavati, nitko te neće sprečavati, nikome nećeš predbacivati, nikoga prozivati, niti jednu jedinu stvar nećeš činiti protiv svoje volje, nitko ti neće škoditi, nećeš imati neprijatelja jer ništa štetno nećeš trpjeti stremeći dakle za tako važnim stvarima, zapamti da ih se ne smiješ latiti ako si tek umjereno potaknut, nego neke moraš potpuno ostaviti, a druge za sada odgoditi. A ako bih htio i te prevažne stvari i položaj i bogatstvo, možda nećeš uspjeti ostvariti niti ove potonje, jer stremiš i za prethodnima, a te prethodne posve sigurno nećeš ostvariti, jedine stvari putem kojih dolazi sloboda i sreća. Stoga se nauči svakom grubom utisku kazati, samo si utisak i uopće ne ono što se pojavljuje. Potom ga ispitaj i prosudi pomoću tih mjerila koje posjeduješ, ponajprije i ponajviše time odnosi li se on na stvari koje su do nas ili na one koje nisu do nas. Pa ako se radi o nekoj od onih koje nisu do nas, neka ti pri ruci bude da se to tebe ne tiče. Drugo, zapamti da želja obećava da ćeš steći ono što želiš, a zazor da te neće zapasti ono od čega zazireš. Onaj koji ne uspije u želji nema sreće, a onaj koga zapadne ono od čega zazire je zle sreće. Stoga ako zazireš samo od protuprirodnih među stvarima koje su do tebe, neće te zapasti ništa od čega zazireš ako pak zazireš od bolesti, smrti ili siromaštva, bit ćeš zle sreće. Stoga odagnaj zazor od svih onih stvari koje nisu do nas i preusmjeri ga na protuprirodne među stvarima koje su do nas. Želju pak za sada potpuno dokini, jer ako želiš nešto od onoga što nije do nas, nužno nećeš imati sreće. A ako želiš nešto od onoga što jest do nas i što bi bilo valjano željeti, to ti još nije dostupno. Služi se jedino porivom i odvraćajem, ali lagano s ogradom i s blagošću. Treće. Kod svake stvari koja zaokuplja dušu, pruža korist ili je voljena, sjeti se kazati kakva je, počevši od onih najistinitijih. Ako voliš neki čup, sjeti se kazati, volim čup, jer kada ga razbiješ nećeš biti uznemiren ako ljubiš svoje dijete ili ženu, sjeti se kazati da ljubiš ljudsko biće, jer kad umre nećeš biti uznemiren. Četvrto. Kad se namjeravaš latiti nekog posla, pocijeti se kakav je to posao. Ako se ideš okupati, predoči si ono što se događa u kupalištu, ljudi koji prskaju okolo, koji se naguravaju, koji psuju, koji kradu. I sigurno ćeš se latiti toga posla ako si smješta kažeš, želim se okupati i sačuvati svoju volju u prirodnom stanju. Isto tako kod svakog posla. Naime, na taj način ako naiđeš na neku prepreku kod kupanja, bit će ti pri ruci ovo, ali nisam htio samo to, nego i sačuvati svoju volju u prirodnom stanju, a neću je sačuvati ako se budem srdio zbog onoga što se događa. 5a. Ljude ne uznemiruju u stvari, nego vjerovanja u stvarima. Primjerice, smrt nije ništa strašno, inače bi se i Sokratu činila strašnom, nego vjerovanje da je smrt nešto strašno, to je ono strašno. Stoga, kad smo spriječeni ili uznemireni ili nas boli, nikada ne drugoga kriviti, nego nas same, to jest naša vlastita vjerovanja. 5. B. Djelo je neodgojenoga prozivati druge za ono što sam radi krivo. Prozivati samog sebe djelo je onoga koji se tek počinje odgajati, a ne proizivati niti drugog niti sebe, djelo je već odgojenog. Šesto. Ni u čemu se ne diči tuđom vrstnošću. Kad bi konji dičić se rekao lijep sam, to bi bilo podnošljivo, al kada ti dičeć se kažeš imam lijepo konja, znaj da se dičiš dobrom koje pripada konju. Što je onda tvoje? Upotreba utiska. Stoga, kad se u upotrebi utiska nalaziš u prirodnom stanju, tada se diči, jer tada ćeš se dičiti nekim svojim dobrom. Sedmo. Kad u putovanju morem brod pristane, a ti bi se htio iskrcati da potražiš vodu, usput bi mogao pokupiti kakvu školjkicu ili cvjetak, dok pozornost treba usmjeriti na brod i stalno se obazirati, neće li kormilar pozvati na prolazak, pa ako pozove, sve to treba ostaviti kako ne bi bio ukrcan vezanih udova poput stoke. Isto tako i u životu. Ako ti je umjesto cvjetka ili školjkice dana ženica ili djetešce, ništa loše u tome. Ali ako kapetan pozove, ostavi sve to i trči na brod ne obazirujući se ni na što a ako si star, ne idi daleko od broda, da ne zakasniš kada budeš pozvan. Osmo. Ne traži da se stvari događaju onako kako želiš, nego ih želi onako kako se događaju, pa će ti sve ići glatko. Deveto. Bolest je poteškoća za tijelo, ali ne i za volju ako ona to ne želi. Šepavost je poteškoća za noge, ali ne i za volju i to si kaži kod svake stvari koja te zadesi. Uvidjet ćeš da je to poteškoća za nešto drugo, ali ne i za tebe. Deseto. Kod svake stvari koja te zadesi, sjeti se okrenuti se u sebe i stražiti kakvu moć imaš za upotrebu te stvari. Ako ugledaš ljepotana ili ljepoticu, pronaći ćeš moć za takve stvari, a to je uzdržanost. Ako te snađete goba, pronaći ćeš izdržljivost. Ako te snađu grdnje, pronaći ćeš strpljenje. I kad se tako navikneš, utisti te neće zavesti. 11. Nikada ni za što ne kaži izgubio sam to, nego vratio sam. Djete ti je umrlo, vraćeno je. Žena ti je umrla, vraćena je. I manje ti je oduzeto, dakle i ono je vraćeno ali onaj kojim ga je odizo je loš čovjek. A što se tebe tiče čijim je posredovanjem davatelj to od tebe zatražio natrag? Dokle daje, brini se za to kao da je tuđe, kao posjetitelj za gostionicu. 12. Ako želi postići napredak, odbaci ovakva razmišljanja. Ako budem zanemerivao svoje obaveze, neću imati što jesti ako ne budem kažnjavao svoga slugu, bit će nevaljao, jer bolje je umrijeti od gladi, lišen bola i straha, nego živjeti u izobelju uznemiren. A bolje je i da ti sluga bude nevaljao, nego da ti budeš nesrtan. Stoga počni od malih stvari. Prolo se malo ulja, ukradeno je malo vina, kaži si, toliko košta neuzbuđenost, toliko neuznemironost, a ništa se ne dobiva badava. Kada pozoveš slugu, imaj na umu da on može ne poslušati te ili poslušavši te ne učiniti ništa od onoga što želiš. Ali nije on tako važan da o njemu ovisi hoćeš li ti biti pošteđen uz nemirnosti. 13. Ako želiš postići napredak, neka te ne smeta ako se zbog izvanskih stvari činiš nemarnim i bedastim nemoj htjeti ostavljati dojam da o njima mnogo znadeš. I ako se nekim čini da si netko važan, ne vjeruj u sebi. Naime, znaj da nije lako sačuvati vlastu volju u skladu sa prirodom i vanjske stvari, već je nužno u brizi oko jednog zanemariti drugo. 14. A. Ako želiš da ti djeca, žena i prijatelji zauvijek žive, bedasti jer želiš da stvari koje nisu do tebe budu do tebe, te da tuđe stvari budu tvoje. Isto tako, ako želiš da ti sluga ne griješi, luci jer želiš da nevaljalost ne bude nevaljalost, nego nešto drugo. Ako pak hoćeš da ti želje ne budu neuslišane, to možeš ustvariti. Stoga vježbaj ono što možeš ustvariti. 14. B. Gospodar svakog čovjeka jest onaj koji ima moć da ispuni ili uskrati one stvari koje ovaj želi, odnosno ne želi. Stoga, ko hoće biti slobodan, neka niti želi, niti izbjegava što je do drugih. U suprotnom je nužno robovati. 15. Zapamti da se u životu trebaš ponašati kao na gozbi. Idući od jednog do drugog, jedan pladan je došao do tebe. Ispruži ruku i pristojno uzmi svoj dio. Drugi te zaobišao. Ne zaustavljaj ga, još nije stigao ne turaj svoju želju daleko naprijed, nego pričekaj dok ne dođe do tebe. Tako čini s djecom, sa ženom, sa položajima, sa bogatstvom, jednom ćeš postati vrijedan gošćenja s bogovima. Ako pak ne uzmeš i kada ti se posluži, nego prezreš, ta ćeš biti ne samo sugozbenik bogova, nego i njihov suvladar. Naime, tako su činili Diogen, Heraklit i njima slični, pa su s pravom bili i nazivali se božanski. 16. Kad vidiš nekoga da plače u tuzi zbog otputovalog sina ili uništene imovine, pazi da te tvoj utisak ne zavede na pomisao da je taj čovjek u izvanskim okolnostima koje su loše, nego nega ti odmah pri ruci bude ovo. Njega ne muči ono što se dogodilo, jer nekoga drugoga ne muči nego njegovo vjerovanje o tome. Što se pak riječi tiče, ne okljevaj biti uz njega i ako se takvo što dogodi čak jadikovati s njim, ali pazi da ne jadikuješ iznutra. 17. Zapamti da si glumac u predstavi kakvu pisac želi, u kratkoj ako želi kratku, u dugoj ako želi dugu. Ako želi da glumiš prosjaka, pobrini se da i tu ulogu valjano odglumiš isto tako i bogalja, vladara ili običnog čovjeka. Na tebi je dobro odglumiti dodijeljenu ulogu, a na drugome odabrati je. 18. Kada gavran zlokugo grakne, neka te tvoj utisak ne zavede, nego u sebi odmah napravi razliku i kaži. Nijedan od tih krikova ne navješćuje meni, nego ili mom slabašnom tijelu, ili mom malom imetku, ili mom krhkom ugledu, ili djeci ili ženi. Meni pak sve samo dobro stvari navješta ako ja to želim. Jer što god od toga da se obistini, do mene je iz toga izbući korist. 19. A. Možeš biti nepobjediv ako ne stupiš niti u jedno natjecanje u kojem nije do tebe pobjediti. 19. B. Kada vidiš nekoga koji uživa najveće štovanje, koji može učiniti velike stvari ili se na drugi način odlikuje, gledaj da nikada ne pomisliš zaveden utiskom da je blažen. Jer ako je posjet dobra do nas, niti pakost, niti zavist nemaju mjesta. Ti sam pak neće željeti biti ni zapovjednik, ni upravitelj, ni poglavar, nego slobodan. A jedan je put do toga, preziranje onih stvari koje nisu do nas. 20. Zapamti da ne griješ i onaj koji grdi ili tuče, nego vjerovanje o tim stvarima kao griješnima. Stoga, kada te netko uznemiri, znaj da te to tvoja vlasta prosudba uznemirila. Upravo zato prije svega pokušaj da te utisak ne zavede, jer ako si jednom uzmeš vremena i razmisliš, lakše ćeš vladati samim sobom. 21. Neka ti preko dana pred očima bude smrt i zgnanstvo i sve ostalo što se čini strašnim, a najviše od svega tvoja smrt, pa nikada nećeš niti ti promišljati nešto kukavno, niti ti odviše žudjeti za čime. 22. Ako žudiš za filozofijom, odmah se pripremi na to da ćeš biti smijavan, da će ti se mnogi rugati, da će ti govoriti evo nam odjednom filozofa, ili odakle nam taj dignuti nos? Ti ipak nemoj dizati nos, nego se drži onih stvari koje ti se čine najboljima, onako kao da ti je Bog to odredio, i zapamti da ako u njima ustraješ oni koji su te ranije ismijavali, kasnije će ti se diviti. Ali ako o njima poklekneš, navući ćeš se dvostruku porugu. 23. Ako se ikada nađeš usmjeren prema van zbog toga što se nekome hoćeš svidjeti, znaj da si izgubio svoje životno načelo. Zato se u svemu zadovolji time da budeš filozof. Ako hoćeš da te takvim i smatraju, samo me sebi tako izgledaj i to je dovoljno. 24. Neka te ova razmišljanja ne tište. Proživeću bezčasno i nigdje ništa od mene. Jer je jest zlo, ne možeš u zlo ogresti zbog drugog, isto kao niti u nevaljaštini. Je li onda tvoja zadaća steći vlast i biti pozvan na objed? Nipošto. Kako to onda ipak može biti bezčašće? I kako to nigdje ništa o tebe, kada se trebaš istaknuti jedinu u onome što je do tebe, gdje se možeš pokazati najviše vrijednim? Ali za prijatelje ćeš biti beskoristan. Kako misliš beskoristan? neće od tebe dobiti par novčanica, niti ćeš ih učiniti rimskim građanima. Odakle ti onda da su te stvari do nas, a ne tuđe zadaće? Tko to može drugima dati ono što sam nema? Onda stječi, kaže, kako bismo mi imali. Ako mogu steći, a da samog sebe sačuvam čestita, poštena i ponosna, pokaži mi put i ja ću stjecati. Ali ako od mene tražite da izgubim vlasta dobra, kako biste vi pribavili stvari koje nisu dobre, pogledajte kako ste nepravični i nerazumni. I što biste radije imali, nešto novčića ili poštena i čestita prijatelja? Onda mi radije u tome pomozite i ne tražite od mene da činim one stvari zbog kojih bih te vrline izgubio, ali za domovinu ćeš kaže koliko je do tebe biti beskoristan. Ali opet, o kakvoj se tu koristi zapravo radi. Domovina neće zahvaljujući tebi dobiti trijemove ili kupelji. Pa što onda? Ni cipele nema od kovača, niti oružje od postolara. Dovoljno je da svatko izvršava svoj posao. Ali ako joj još nekog građanina učiniš poštenim i čestitim, zar joj nećeš učiniti nikakvu korist? Hoćeš, dakle, ni ti sam nećeš joj biti beskoristan ali kakav ćeš onda položaj, kaže, imati u državi? Onaj koji možeš čuvati i istovremeno biti pošten i čestit. A ako u želji da njoj budeš od koristi odbaciš te stvari, od kakve bi joj mogao biti koristi ako postaneš besraman i nepošten? 25. Nekome je ukazana veća čast nego tebi na objedu, u pozdravu ili u pozivu na vijećanje. Ako su to dobre stvari, trebaš se radovati što ih je taj čovjek stekao. A ako su loše, ne budi zdovoljan što ih ti nisi stekao. Zapamti da ako ne poduzimaš iste korake kao i drugi, kako bi stekao stvari koje nisu do nas, ne možeš niti zahtijevati jednak udio u njima. Jer ako bi onaj koji ne pohodi kuću nekog uglednika mogao imati jednako kao i onaj koji je pohodi, onaj koji nije u pratnji kao i onaj koji jest, onaj koji hvali kao i onaj koji ne hvali. Stoga si neprevedan i nezasitan ako nisi platio koliko te stvari koštaju, a hoćeš ih besplatno uzeti. Koliko košta salata? Recimo 5 kuna. Ako netko plati 5 kuna i uzme salatu, a ti ne platiš pa je ne uzmeš, ne smatraj da imaš manje od onoga koji je uzeo salatu jer baš kao što on ima salatu, ti imaš svojih pet kuna koje nisi dao. Isto tako zacijelo je i u onom slučaju. Nisi pozvan na nečiji objed. To je stoga što domaćinu nisi dao koliko košta taj obrok. A on košta hvale, košta pažnje. Ako ti je do toga objeda, plati onda koliko on košta. No ako želiš uzeti robu, a da ne platiš cijenu, nezasitan si i priglup. Zar onda ništa nemaš namjesto tog objeda? Valjda imaš ovo, nisi pohvalio domaćina kojeg nisi htio hvaliti, nisi morao trpjeti njegovu služinčat na ulazu. 26. Volju prirode treba dokučiti iz onih stvari u kojima se ne razlikujemo jedni od drugih. Naprimjer, kada sluga nekog drugog čovjeka razbije njegovu čašicu, odmah ti je pri ruci opaska. To se događa. Stoga znaj da i kad se tvoja čašca razbije, trebaš biti isti onakav kao i kada se razbije čašca drugog čovjeka. To proširi i na znatnije stvari. Umrlo je dijete ili žena drugog čovjeka. Svatko bi rekao, to je za ljude. Ali kada nečije vlasto dijete umre, odmah je ajme i jadan ja. Treba se samo sjetiti što osjećamo kada doznamo da se to dogodilo drugima. 27. Kao što se cilj ne postavlja radi promašivanja, isto tako se niti priroda opačne ne javlja u svijetu. 28. Kada bi netko svoje tijelo povjerio prvom čovjeku koji naiđe, ti bi se naljutio. Al to što svoj um povjeravaš bilo kome, tako da se on, ako te netko pogrdi, uznemiri i uzdrma, zašto se zbog toga ne stidiš? 29 razmotri ono što pretudi svakom pojedinom činu i ono što iz njega slijedi, pa tek onda prioni na njega. U suprotnom ćeš najprije revno krenuti, ne razmišljajući onome što slijedi, a posjećeš kad se pojave neke neugodnosti odustati. Želiš pobjediti na olimpijskim igrama? I ja, tako mi bogova, zgodno je to, ali razmotri ono što pretudi i ono što slijedi, i tek onda se lati tog čina. Treba živjeti uredno, paziti na prehranu, uzdržavati se od slatkiša, vježbati pod silu i to u utvrđeno vrijeme i po vrćini i po hladnoći. Ne smiješ piti hladno, a ponekad niti vino. Jednostavno se moraš prepustiti treneru baš kao liječniku. Potom treba ući u borbu, ponekad ištašiti ruku, izvrniti gležanj, progutati mnogo prašine, ponekad ćeš biti bičevan. A nakon svega toga i poražen. Tek nakon što si te stvari razmotrio, a ako to još uvijek želiš, počni se natjecati. U suprotnom ćeš se stalno predomišljati poput djece koje se sad igraju hrvanja, sad gladijatora, sad sviraju trubu, potom pišu tragedije. Tako ćeš ti biti sad sportaš, sad gladijator, potom govorni, zatim filozof, a cijelom svojom dušom ništa. Poput majmuna svaki prizor koji vidiš imitiraš i stalno ti se sviđa nešto novo jer ni od čega nisi došao promišljeno ili razmotrivši stvar sa svih strana već nasumce i bezgodljivosti. Tako kad ljudi vide filozofa i čuju da netko govori kao Sokrat i ako je pitanje može li itko govoriti kao on i sami žele filozofirati, čovječe prvo razmotri o kakvoj se to stvari radi potom ispitaj svoju prirodu ili vidi možeš li to podnijeti. Hoćeš biti petobojac ili hrvač, pogledaj svoje mišice, svoja bedra, ispitaj svoj kuk, jer jedan je stvoren za ovo, drugi za ono. Misliš da pritom možeš isto onako jesti, isto onako piti, slično se ljutiti, slično negodovati treba probjeti promočiti se otići od svojih bližnjih biti prezren od svog sluge biti ismijavan od svih u svemu biti podređen u časti u vlasti u parnici u svakoj prilici to razmotri ako želiš spomenuto mijenjati za neuzbuđenost slobodu neuznemirenost ako ne ostavi se toga nemoj poput djece biti sad filozof, a poslije carinik, zatim govornik, a potom Cezarov namjesnik. Te stvari ne idu skupa. Moraš biti jedan čovjek ili dobar ili loš. Moraš izgraditi ili svoj upravljački dio ili izvanske stvari. Moraš primjenjivati svoju vještinu ili na unutrašnje ili na vanjske stvari. To znači zauzeti poziciju ili filozofa ili običnog čovjeka. 30. Prikladne radnje uglavnom su određene odnosima. Netko ti je otac, podrazumijeva se da ćeš brinti za njega, povlađivati mu u svemu podnositi njegove grdnje i kažnjavanja. Ali loš je otac. Zar ti je po prirodi dan dobar otac, ne nego samo otac. brati čini nepravdu, onda zadrži svoj položaj prema njemu i ne obazire se na ono što ti on čini nego na to što ti trebaš učiniti kako bi tvoja volja bila u skladu s prirodom, jer tebi drugi ne nanosi štetu ako ti to ne želiš. Štetu ćeš pretrpiti tek kada prosudiš da si je pretrpio. Tako ćeš otkriti prikladne radnje prema susjedu, sugrađaninu, vođi ako se navikneš razmišljati o odnosima. 31. Što se tiče štovanja bogova, znaj da je najvažnije o njima imati ispravne prosudbe, na primjer da postoje i upravljaju svime valjano i pravedno, samog sebe u taj okvir smjesti, vjerovati im i prihvaćati sve što se događa i svojevoljno to slijediti kao izvršenje najboljeg nauma, jer na taj način nikada nećeš predbacivati bogovima ili ih optuživati za nebrgu a to se drugčije ne može postići nego da dobro i loše ne grdiš od onoga što nije do nas, nego ih tražiš jedinu onome što je do nas. Ako bi pak prosudio da je nešto od onoga što nije do nas dobro ili loše, kada ne bi uspio dobiti ono što želiš ili kad bi te zapalo ono što ne želiš, posve sigurno bi prekorio i zamrzeo one koji su to prouzročili. Sve su životnje po prirodi takve da stvari koje im izgledaju štetne, i njihove uzroke izbjegavaju i odbijaju, a korisne stvari njihove uzroke slijede i uzdižu. Zato nije moguće da se netko ko smatra da je pretrpio štetu radiuje onome za kojeg misli da mu je nanio štetu, baš kao što je nemoguće radovati se i samoj šteti. Odatle sin grdi oca kad mu otac ne da stvari za koje sin misli da su dobre a mišljenje da je tiranija nešto dobro stvorilo je polinika i eteokla. Zbog toga i zemljoradnik proklinje bogove i moreplovac i trgovac i oni koji su izgubili ženu i djecu, jer gdje im je korist, tamo im je i pobožnost. Tako da onaj koji se brine da želi i zazire kako treba, samim time se brine i za pobožnost. A svakome dolikuje prinositi žrtve ljevanice i paljenice, te odpočnjati obrede prema običajima predaka, činiti to čista srca, ne brzopleto, niti nemarno, niti sirotinski, ni iznad mogućnosti. 32. Kada ideš u proročište, zapamti da ne znaš što će se dogoditi, već dolaziš k proroku da to doznaš. Ali ako si filozof, došao si već znajući kako je to što će se dogoditi. Naime, ako je to neka od onih stvari koje nisu do nas, sigurno nije niti dobro, niti loše. Zato proroku ne nosi želju ili zazor, u suprotnom ćeš imati doći sa zemljom, nego sa spoznajom da je sve što će se dogoditi indiferentno, ništa što se tebe tiče i kako god da bilo, moći ćeš s tim postupiti valjano i to ti nitko neće priječiti. Zato samo hrabro idi bogovima kao savjetodavcima. Inače, kada ti netko nešto savjetuje, sjeti se kako si to savjetnike stekao i o koga ćeš se oglušiti ako ne poslušaš. A na proricanje idi baš kao što je Sokrat nalagao u slučajima gdje je sprka raspitivanja pronalaženja izlaza i gdje nema pomoći ni od razuma, niti od nekog drugog znanja za razumijevanje onoga što je posrijedi. Stoga kad se treba izložiti pogibelji skupa s prijateljem ili domovinom, ne pitaj proročište trebaš li se izložiti pogibelji jer ako ti prorok i priopće da je znamenje nesklono očito je da pretkazuje smrt ili gubitak nekog dijela tijela ili bijeg no razum nalaže da se s time nosiš i da se skupa s prijateljem ili domovinom izložiš pogibelji stoga slušaj većeg proroka onog pitijskog koji je iz hrama izbacio čovjeka koji nije pomogao prijatelju na samrti 33. Postavi si već sada jednu osobnost i obrazac ponašanja kojeg ćeš se držati i kada si sam i kad se nađeš među ljudima. Uglavnom šuti ili govori samo ono što je nužno i to kratkim rečenicama. A u rijetkim prilikama koje ti nalažu da govoriš, ti govori, ali ne o bilo čemu, ne u gladijatorskim borbama, ne u konjskim utrkama ne o sportašima, ne o jelu ili piću, o tim sve prisutnim predmetima razgovora, a po najmanje o ljudima, kudeće ih hvaleći ili praveći uspredbe među njima. Ako dakle možeš svoje i riječi svojih bližnjih navoditi na ono što je primjereno. A ako se dogedi da se nađeš sam među strancima, šuti. Ne smije se mnogo, niti zbog mnogo stvari, niti neodmjereno. Izbjegavaj prisege, ako možeš, potpuno, a ako ne, koliko je moguće. Izbjegavaj javne i priproste svečanosti. A ako se nametne prilika, neka ti pažnja bude usmjerena na to da ne posrneš u priprostost. Jer znaj da ako je jedan zaglibio, onda je nužno zaglibio i drugi koji se s njim druži, makar on sam slučajno bio čist. Tjelesne potrepštine poput hrane, pića, odjeće, kuće i posluge pribavlja je samo da bi zadovoljio najosnovniju potrebu, a ono što služi ugledu ili raskuši u cijelosti isključi. Što se tiče seksa koliko je moguće treba se uzdržavati prije braka, a tko ga iskuša vezu treba učiniti zakonitom, no ne zamjeraj i ne odgovaraj one koji je prakticiraju niti često spomni da ga sam ne prakticiraš ako ti netko dojavi da taj i taj o tebi ružno govori ne brani se od tih navoda već odgovori on zacijelo ne zna moje ostale nedostatke inače ne bi sam to iznio nije nužno često ići u kazalište a ako se nametne prilika pokaži da ti nije stalo ni do kog drugog osim do sebe a to će reći želi da se dogode samo one stvari koje se događaju i da pobjedi samo onaj koji pobjeđuje. Tako nećeš biti sprečavan. U cijelosti se kloni buke, ruganja nekome ili velike uzbuđenosti i kada izađeš ne razgovaraj mnogo o događajima u predstavi ukoliko to ne doprinosi tvom poboljšanju jer bi iz takvih reakcija činilo da te predstava oduševila na predavanja nekih ljudi ne odlazi niti na sumce, niti olako, a kada odeš zadrži ozbiljnost i staložnost skupa suljudnošću. Kada se namjeravaš s nekime susresti, a ponajviše kada se radi o nekom od iznimnih ugleda, predstavi si što bi u tvojoj prilici učinio jedan Sokrat ili Zenon i nećeš biti u nedoumici oko toga kako se primjerno ponijeti u toj situaciji. Kada ideš nekome tko ima veliku moć, predstavi si da ga nećeš naći u zgradi, da nećeš biti primljen, da će ti vrata biti zatvorna, da te neće saslušati. Ako i uzate sve to ipak prikladno otići, kada odeš podnesi posljedice i nikada ne reci samome sebi. Nije bilo vrijedno tolikog truda, jer to bi bio priprost i iskvaren odnos prema izvanskim stvarima. U druženjima izbjegavaj često i neumjereno spominjanje svojih djela i podviga jer drugima nije tako drago slušati o tvojim zgodama kao što je tebi drago spominjati svoje podvige izbjegavaj i nasmijavanje jer to je slizak put u priprostost koji je ujedno sklon umanjiti poštovanje tvojih bližnjih prema tebi a opasno je i upuštati se u nepristojne razgovore stoga kada se zatekneš u takvom nečem ako je zgodna prilika, ukori onoga koji je prevršio mjeru. Ako pak nije zgodna prilika, pokaži svoje nezadovoljstvo takvim razgovorom time što ćeš ušutjeti, pocrvenjeti i smrknuti se. 34. Kada ti se javi utisak neke ugode kao i s drugim utiscima, budi na opresu da te on ne zavede, nego neka te stvari pričeka, a ti malo utegni. Potom se predoči oba razdoblja, ono u kojem ćeš uživati ugodi i ono u kojem ćeš se nakon uživanja kajati i samog sebe prekoravati. I tome su prostavi utisak kako ćeš se radovati i samog sebe hvaliti nakon što se uzdržiš. Ako učni da je dobra prilika upusti se u takav čin, pazi da te ne nadjača njegova ugodnost i zavodljivost. Tome suprostavi utisak koliko je bolje biti svjestan da si pobjedio u takvoj borbi. 35. Kada činiš nešto uvidjevši da to treba učiniti, nikada ne izbjegavaj da ti se svidi kako to činiš, jer i ako će većina ljudi o tome imati drugačiju prosudbu. Jer ako ne činiš ispravno, izbjegavaj sam taj čin. A ako činiš ispravno, zašto se bojiš onih koji će ti neispravno predbacivati? 36. Kao što iskazi dan je i noć je, u disjunkciji imaju veliku vrijednost, a u konjunkciji su bezvrijedni, tako i zabiranje veće porcije može imati nekakvu vrijednost za tijelo, ali je valjano za očuvanje zajedništva u blagovanju bezvrijedno. Stoga, kada blaguješ s nekim, sjet se da ne gledaš samo na vrijednost ponuđene hrane za tijelo, nego i na to kako da svom domaćinu iskažeš dužno poštovanje. 37. Ako na sebe preuzmeš neku ulogu koja prelazi tvoje mogućnosti, em ćeš se time osramotiti, em ćeš propustiti ulogu koju si mogao odigrati. 38 kao što u šetnji paziš da nestaneš na trn ili ne iščačiš nogu, isto tako pazi da ne oštitiš svoj upravljački dio. I ako na njega pazimo kod svakog pojedinog čina, sigurnije ćemo na prioniti. 39. Svakome je tijelo mjera i metka kao i noga cipele. Stoga ako na tome staneš, sačuvat ćeš mjeru. Ako prestupiš, nužno ćeš pasti u provaliju. Kao i s cipelom, ako pretjeraš u vezi sa stopalom, doći će pozlačena cipela, a potom purpurna čipkasta. Jer kad jednom pređeš mjeru, više nema granice. 40. Čim žene navrše 14 godina, muškarci ih ostavljavaju gospoje. Zato kad vide da im ne preostaje ništa osim da spavaju s muškarcima, počnu se uljepšavati i u tu polažu sve svoje nade stoga se vrijedi potruditi da uvide kako ih se cijeni isključivo zbog toga što se doimaju pristojne i čedne. 41. Znak je lišenosti prirodnog dara baviti se tjelesnim stvarima, primjerice odviše vježbati, odviše jesti, odviše piti, odviše se prazniti, opčiti. Te stvari valja činiti usput, a sva briga neka bude usmjerena na um. 42 kada ti netko učini nažal ili ružno o tebi govori, zapamti da on to čini ili govori misleći da je to za njega prikladno. Ta ne može on postupati u skladu s onime što se tebi čini, već u skladu s onime što se njemu čini. Stoga, ako se njemu čini krivo, oštećen je upravo onaj koji je u zablodi. Naime, ako netko istinitu konjunkciju smatra lažnom, neće konjunkcija biti oštećena, nego onaj koji je pogriješio. Na tome gradeći svoj poriv, pićeš blag prema onome koji te grdi, jer ćeš na svaku takvu priliku reći, takvog je bio utiska. 43. Svaka stvar ima dvije drške, jednu nosivu i jednu nenosivu. Ako ti brat učini nepravdu, u tom se slučaju ne hvataj toga da ti on čini nepravdu, jer ta drška tog slučaja nije nosiva, nego radi je toga da ti je on brat, da si uz njega odrastao i uhvatit ćeš se toga slučaja za držku koje je nosiva. 44. Ovi su argumenti nekonkluzivni. Ja sam bogatiji od tebe, dakle ja sam bolji od tebe. Ja sam rečitiji od tebe, dakle ja sam bolji od tebe. Ovi su konkluzivniji ja sam bogatiji od tebe, dakle moj imetak bolji od tvog. Ja sam riječitiji od tebe, dakle moj govor bolji od tvog. No ti jamačno nisi niti je metak, niti govor. 45. Netko se brzo pere, ne kaži da se loše, nego da se brzo pere. Netko pije mnogo vina, ne kaži da loše, nego da mnogo pije. Prije nego što Pronikneš u vjerovanje na kojemu se temelji neki čin, kako znaš da je loše učinjen. Tako ti se neće dogoditi da stekneš spoznajnosne utiske jednih stvari, a drugima daš pristanak. 46. Nikada sebe ne nazivaj filozofom, niti mnogo pričaj među običnim ljudima o filozofskim načelima, nego čini ono što slijedi iz tih načela primjerice na gozbi ne govori o tome kako treba jesti, nego jedi kako treba. Sjet se da je Sokrat do te mjere izbjegavao svako pokazivanje da su mu ljudi dolazili s molbom da ih upozna sa filozofima što je on i činio. Tako je podnosio što je ostajao neprimjećen. Iako bi se među običnim ljudima poveo razgovor o filozofskim načelima, ti uglavnom šuti, jer postoji velika opasnost da odmah povratiš sve ono što nisi provario. I kada ti netko kaže da ništa ne znaš, a ti se na to ne naljutiš, tada znaj da si učinio prvi korak. Budući da ni ovce ne nose pastirima sjeno da bi pokazale koliko su pojele, nego pašu vare iznutra, a vani nose vunu i mlijeko, isto tako ni ti ne pokazuju običnim ljudima svoja načela, nego pokazuju dijela koja slijede iz provarenih načela 47. kada se u pogledu tijela privikneš na skroman život nemoj se time dičiti i ako piješ samo vodu nemoj u svakoj prilici govoriti da piješ samo vodu i ako se jednom poželiš uvježbati u podnošenju napora čini to za sebe a ne za svijet ne grli kipove a ako jako ožidneš uzmi gutaj hladne vode ispljunu i nikome to ne kaži. 48. A. Stanje i karakter običnog čovjeka, korist ili štetu nikada ne očekuje od samog sebe, nego od izvanskih stvari. Stanje i karakter filozofa svu korist ili štetu očekuje od samog sebe. 48. B. znakobi čovjeka koji napreduje nikada ne kudi, nikoga ne hvali, nikoga ne kori nikoga ne proziva nikada ne govori o samom sebi da je netko važan ili da nešto znade kada je u nečemu spriječen ili zameten sebe proziva i ako ga netko hvali u sebi se smije onome koji ga hvali i ako ga netko kudi on se ne opravdava ide po svijetu poput ranjenika pazeći da ne udari ozlijeđeni dio tijela prije nego što zacijeli svaku je želju odagnao i sebe a zazor je prebacio isključivo na one protuprirodne među stvarima koje su do nas. U svemu se služi blagim porivom, ako se učni priglupim ili neukim, ne mari. Jednom riječju čuva se samog sebe kao neprijatelja i izdajnika. 49. Kada se netko hvali svojom sposobnošću da shvati i rastumači krizipove spise, kaži samom sebi, da, Krizip nije nejasno pisao, ovaj se ne bi imao čime hvaliti. A što ja hoću? Spoznati prirodu i slijediti je. Zato tražim onoga koji će mi je protumačiti, a čuo sam da je to Krizip, pa idem k njemu. Ali ne razumijem njegove spise, zato tražim tumača. Do ovdje nema ničeg hvale vrijednog, a kada pronađem tumača, preostaje mi primijeniti protumačne naputke. Jedino je to hvale vrijedno. Ako se pak divim samom činu tumačenja, zar ispadam išta drugo nego gramatičar umjesto filozofa? Da kako, osim što umjesto Homera tumačim krizipa, zato kada mi netko kaže rastumači mi ulomak iz krizipa, ja pod crvenim kada ne mogu pokazati dijela koja su slična i u skladu sa krizipovim riječima. 50. Načela koja sebi zadao drži se kao zakona i kao da ćeš činiti svetogrđe ako netko od njih prekršiš. I ne osmrći se na to što netko govori o tebi jer to više nije tvoja stvar. 51. Koliko ćeš još vremena protrati prije nego što počneš samog sebe smatrati vrijednim najboljih stvari i više ni u čemu ne zastranjuješ od razuma koji povlači razlike primjesi načela, susreo si se sa onima s kojima se trebao susresti. Kakvog onda još učitelja čekaš? Da se njemu povjeriš da tebe ispravlja. Nisi više dječarac nego zreo čovjek. Ako sada to zanemariš, potratiš vrijeme, stalno iz jedne odgode stvaraš druge odgode, te stalno određuješ drugi dan kada ćeš se pozabaviti sobom, promaknut će ti da ne napreduješ, već da se pretavaraš u običnog čovjeka i u životu i u smrti. Smjesta se dakle smatraj vrijednim življenja kao čovjek koji je zreo, kao čovjek koji napreduje. I sve ono što ti se čini najboljim neka ti bude nepovrediv zakon. I ako te zapadne nešto što je naporno, ugodno, ugledno ili neugledno, sjeti se da je sada vrijeme za borbu da su olimpijske igre već počele da više nema odugovlačenja, te da u jednom jedinom porazu i ustupku ovisi hoće li tvoj napredak propasti ili opstati. Tako se Sokrat izgradio jer se u svemu tjerao da ne obraća pažnju ni na što drugo osim na svoj razum. A ti, iako još nisi Sokrat, živi kao da hoćeš postati Sokrat. 52. Prvo i najnužnije područje u filozofiji jest ono koje se tiče primjene načela, primjerice načela da se ne smije lagati. Drugo je područje ono koje se bavi dokazima, primjerice, odakle slijedi da se ne smije lagati. Treće je područje ono koje učvršćuje i raštanjuje pretodna, primjerice, odakle slijedi da je to dokaz. Jer što je demonstracija, što je slijed, sukob, istina, laž? stoga je treće područje nužno zbog drugog, drugo zbog prvog, a najnužnije i ono na kojem se treba zadržavati je prvo područje. A mi činimo obrnuto, bavimo se trećim područjem i njemu posvećujemo svu pažnju, dok potpuno zanemarujemo prvo područje. Zato s jedne strane lažemo, a s druge strane imamo pri ruci dokaze da se ne smije lagati. 53 u svakoj prilici pri ruci valja imati sljedeće. Vodi me Zeuse i ti i sudba, gdje god da ste mi odredili mjesto, ja ću spremno slijediti, ne budem li htio, ako postanem loš, ništa manje ja ću slijediti. Ko se nužnosti lijepo pokorio, mudar je za nas i božanske stvari znade. Ali Kritone, ako je tako bogovima milo, tako neka bude mene anit i melet mogu ubiti ali mi ne mogu naškoditi